Moj prvi gost je dečko koji ima samo 17 godina. Dolazi iz Širokog Brijega. Do sad je snimio 7 filmova, a sudjelovao je ukupno na snimanju njih čak 15. On je mladi redatelj koji također voli i fotografiju. Pozdravljam Hrvoja Bazinu. Hrvoje, dobar dan i dobro nam došao. Hvala vam što mi imate. Hvala ti što si našao vremena da pored školskih obveza dođeš u našu emisiju. Evo, razlog zbog kojeg smo te pozvali jest tvoj novi kratkometražni film pod nazivom Nematerijalna. Pa reci sam par detalja. Koja je tematika, koju priču uopće pričaš? Pa evo, film se znači radi o dečku koji pokušava pronaći ljubav na način da piše pisme i ta pisma, mislim, od tih pisama pravi i papirne brodove koje je puštan iz rijeku i eto, nada se da će neko pronaći to njegovo pismo. Film, eto, kako se zove, intangible, znači nematerijalna, to je, mislim, poruka već sama za sebe da nije sve materijalno, kako je on ipak siromašan dečko, ajmo reći. Dobro, ko je radio scenarij za film? Scenarij sam radio ja, većinu sam toga, eto, radio ja od scenarija uz pomoć mojih prijatelja vamo u Americi s kojima surađujemo i eto, kameru i montažu isto. Dobro, evo, mi ćemo pogledati kratki film pa ćemo ga dodatno prokomentirati. Jednostavna, kratka, ljubavna priča. Evo, za sve one koji poznaju barem djelomično Hercegovinu i Široki Brijeg, prepoznali su, vjerujem, lokaciju. Riječ je o Borku, izvoru rijeke Lištice. Zašto Borak? Što vas je privuklo? Pa, nisam, iskreno, prvo nisam znao ni koju bi drugu lokaciju odabrao. Znači, koju sam god nisam mogao naći lokaciju koja bi eto mogla, ajmo reći, dodati vode Borku, jer je Borak ipak po meni najljepše mjesto u Širokom i za priču koju sam htio ispričati je ono savršena lokacija koja je napravljena bila po priči. Da, zanimljivi su ovi papirnati brodići koji idu u rijekom. Tko ih je pravio za vrijeme snimanja? Imali smo vamo produkcijskog dizajnera koja je pravila eto brodove. Čak smo na YouTube-u, nismo znali kako napraviti i svi smo na mobitelu na YouTube-u ulazili kako napraviti papirne brodove. I eto, naučili smo dok smo u stvari radili film, učili smo praviti papirne brodove. U stvari ti brodići spajaju djevojku i brodića. Da, spajaju djevojku i onka. Kako je bilo uopće
atmosfera, odnosno ozračje na snimanju. Vidjet ćemo nešto kasnije da vam je bilo dosta hladno, nije bilo baš bilo ugodno, ali uspjeli ste to, vjerujem, sve u komad završiti. Pa uvijek na snimanju bude jako zanimljivo, bude puno izazova nekih koje moramo preći, ali ono, bude uvijek dobra atmosfera i bez obzira na sve te nepogode, ajmo reći, kao što je bilo to hladno ili kad sam morao ulaziti u rijeku da bi dobio kadar, pa smo se noge smokrile. Da, evo vidimo jedan dijelić, naši gledatelji mogu vidjeti kako je to izgledalo. Znači, ovo je dio iz Borka. Tko su glumci? Kako se zovu kolege koji se pojavljaju kao glavni glumci? Glumci su Barbara Bubalo i Bože Gugić. Bože je to sa mnom od kad sam se ja doselio tek vam u 2009. S njim sam bio snimao neke male, glupe filmiće, no, zezancije, djeca bili i to. A Barbaru sam upoznao na ovom Mediteran Film Festivalu, kad smo imali radionicu i to tad skupa radimo. Da, evo u ovom dijelu možemo vidjeti jedno tvoje obraćanje na engleskom jeziku. To je sve u sklopu ovog projekta My Road Reel, gdje ti na engleskom jeziku objašnjavaš kako ste snimali, kako vam je potrebna kava, topli čaj, kako vam je hladno, neugodno, ali ipak idete dalje. Da, znači to je natjecanje internacionalno koje pravi ovaj Rode mikrofoni, to je nova ovdje marka. I dakle, on radi naravno iz marketinških razloga. Znači, cilj je napraviti film do 3 minute i behind the scenes također do 3 minute u kojima pokazujete jedan od njihovih proizvoda i tada možete pristupiti tom festivalu. Još uvijek možemo glasati za tvoj film. Na koji način? Znači, možete ući na myroadreel.com i tamo možete sam potražiti filmove iz Bosne i Hercegovine. Trenutno je Intangible jedini film iz Bosne i Hercegovine, tako da lako ga je pronaći. Da, vjerujem. Ok, što se tiče same opreme s kojom si radio, ti si ponio jednu svoju kameru, pa možeš nam je predstaviti. Znači, ovo je oprema s kojom smo snimali film. Sve isto u stvari osim kamere, s ovom kamerom behind the scenes snimali. Znači, radimo sa DSLR kamerama. Ovdje imamo široki jedan objektiv, naravno Rode mikrofon. Onda imamo Atomos snimač i monitor. U ovo smo, znači, u njega ide hard disk i na njega smo snimali sve, dakle, naše snimke. I na posljedku imamo ovaj glidecam ili neki se zovu steadicam. To je što nam je omogućilo da to možemo trčati, a da kamera ostaje na mirnom položaju. Da ostane stabilna, da nema onoga treskanja. Dobro, i nama bi dobro došla jedna takva kamera. Da, evo, zanimljivo je, osim kamere ti voliš i fotografiju. Nekako se objedinjuju te dvije umjetnosti. Da, znači ja sam, kad sam počeo stvar raditi film, prva stvar koja je mene zanimala najviše je stvar bila kamera i pokreti kamere i to. A kažu da je najbolji način za naučiti kameru baviti se fotografijom, isto je naučiš kako kadrirati kadrove i to. Tako da sam to počeo sam raditi fotografiju, radio sam za klijenta, slikao sam svadbe, krštenja, sve moguće. I eto, sad uglavnom snimam filmove i eto. Vjerujem kako ćeš ostati dalje u ovom poslu. 100%. Kako su planovi poslije srednje škole? Poslije srednje škole sam planirao studirati film. Evo još gledamo di šta i kako, ali to je neka za sad odluka definitivna. Da, koji filmovi te ovako motiviraju, koji su ti inspiracija, što inače voliš pogledati? Neki filmovi koji me pa motiviraju, smiješno zvuči, ali najveća motivacija su možda eto stvar ti likovi s YouTube-a. Dakle, njihovo koji isto prave tako kratke filmove na način kako i ja pravim. To je možda bila neka najveća inspiracija za te kratke filmove u stvari. Da, zahvalno što se tiče društvenih mreža, YouTube-a, sve ono što uradiš kratko ne mora biti nešto ni profesionalno, možeš podijeliti. Baš to prije, znači niste mogli imati film, a da ako ste ga htjeli pokazati nekome, trebalo ste im iznajmiti kino, uvesti ljude unutra i sve, a danas upload uprijete na YouTube-u i sve tu. Da, ti si također voditelj i filmske radionice Mediteran Film Festivala. Kako je započela ta priča? Pa eto, ja sam počeo kao član filmskog te radionice u 2013. Imao sam predavače iz Amerike, iz San Diego i Los Angelesa koji su dolazili učili nas. I eto, s vremenom je se na mene prešlo to da vodim tu radionicu za početnike, a onda oni će samo voditi kasnije tu za naprednije. Gdje sam nije, u stvari, onaj učenik samo u toj naprednoj. Održava se svake godine u 8. mjesecu. Svi su dobrodošli.
Ima li možda nekih već noviteta koje možemo otkriti nekih mladih talenata koji pripremaju neke materijale? Pa sigurno imamo na radionici jako puno. Imamo sada oko 40 članova i ima nas dosta koji su zainteresirani, koji žele se s tim baviti. Eto, Barbara i Božo su jedan primjer toga koji žele nastaviti u glumi isto. Pa što im možeš savjetovati? Iskrenuli im pravim putem? Pa jesu. Da sad jesu. Znači, stojiš im na raspolaganju bilo što? Stojim na raspolaganju, uvijek smo... Mi smo tu ta mala ekipica, neko ima ideju za film, sastanemo se. Uvijek se zna tko u stvari šta radi. Ja, mene uvijek zapadne kamera, onda imamo prijatelja koji radi ton. Barbara i Božo su većinom ti koji glume i ono, uvijek se raspodijelimo tako. Tko ti je još pomagao na filmu? Vjerujem kako su trebali neki sponzori, niste mogli samo vi kao ekipa? Čak nije bilo sponzora na ovom filmu, inače i zna biti nekad, ali na ovom filmu ovo je... Baš ne htio nekako imati neku manju produkciju jer sam bio stisnuti sa vremenom. Tako da sam samo eto, uzeo ovo ovdje, okupio sam te ljude i pomogao nam biti kadar produkcije. Onda su nam pomogli malo s opremom, neke su objektive i aparati, to su nam bili posudili. Tako da, eto. Evo, moram ti priznati kako se dobro snalaziš i ispred kamera, ne samo iza kamera. Jesi se možda planirao u skorije vrijeme baviti glumački, okrenuti u glumačke vode ispred kamere? Nisam baš, možda jednog dana, ali za sad ne. Dobro, evo, zanimljivo je, spomenulo si kako ćeš vjerovatno studij nastaviti negdje vani. Mislim da si spomenuo Austriju. Da. Tamo si živio nekad prije. Da, živio sam prije u Austriji 9 godina i onda smo se 2009. doselili nazad u Široki Brijeg. Da, govoriš odlično engleski jezik, to ti je velika prednost. Hvala ti puno što si izdvojio svoje vrijeme za naše gledatelje. Naravno, želimo ti sve najbolje u budućem radu. Aha. I evo, s nestrpljenjem očekujemo novi film. Biće uskoro. Hvala ti puno. Hvala vama.